Dragi slušatelji Radio Postaje Mir Međugorje, dobrodošli u emisiju Susret. Večeras je naš gost fra Petar Krasić, još uvijek na službi u kapelaniji Polja Masna Luka u Parku prirode Blidinje, iako je iza njega 60 godina svećeništva, dakle mogao bi biti u mirovini, ali on neumorno i dalje radi, pa je evo nedavno gradio jedan objekt za duhovne obnove, duhovni centar na razini provincije. Ima još puno toga čime se bavi, više ćemo saznati u ovoj emisiji, odnosno, dragi slušatelji, ostanite s nama. A fra Petru želimo dobrodošlicu. Hvaljen Isusi Marija. Uvijek hvaljen, a ja pozdravljam sve drage slušatelje na Radio Mir Međugorje. Mi vam čestitamo vaš dijamantni jubilej i čestitamo vam 60 godina svećeništva. Vi ste to proslavili sredinom rujna. Kako je to bilo? Kako ste se odlučili za svećeničko zvanje? Kako ste čuli taj Božji poziv? Iz kakve obitelji dolazite? Možete li se malo sami predstaviti? Hvala na čestici za dijamantni jubilej. A što se tiče toga puta od ništa do nešta ili do konačnog cilja, nema tu neki bajka ni neki događanja koji bi bili mimo običajnog reda događanja čovjekova u životu. Ja sam jedno seosko dijete u kojoj je bilo 10 rođene djece. Tada kad sam krenuo u semenište u Split 49. Bilo nas je 7 živih, sad je nažalost trenutno svega 3. Otišli smo ja i moj mlađi brat fra Ljubo, koji je nažalost sada bolestan, nenadano i za nas, a i čak i za mnoge druge koji su poznavali našu obitelj, ne radi toga što ne bi očekivali ste obitelji da se to dogodi, nego jednostavno 49. je bila još stvarno uzništvo crvene nemani, u koje se nije moglo ni pomišljati da bi se opet mogla regenerirati naša provincija koja je stvarno tada stradala u temelj. 66 vatara ubijeno je. Ali to, otišli smo i posljedica toga je bilo izbacivanje s posla moga oca, je bio državni službenik. Naravno, tražili su da nas vrati ili će ga izbaciti s posla, u njega nije bilo dileme. Vi, djeco moja, svojim putem, a otac će zaraditi koricu kruha za preostalu čeljad, dakle za obitelj, za koju se kao otac treba brinuti. Ja. A kasnije, ono, sjemenište u Splitu, 4 godine, pa novicijat u Kraljevoj Sutjesci, u Bosni i u Kraljevskom gradu, dakle Kraljevine Bosne i Hercegovine. A onda teologija 5 godina u Sarajevu, iza toga vojska 2 godine, jer nama nisu priznavali nikakav oblik školovanosti. Mi smo bili ono baš motikaši, lopataši, ništa drugo za ondašnja poimanja ondašnjih vlasti, dakle, ili straho vlasti. U Subotici 2 godine, povratak u provinciju 62. godine, kapelan na Širokom Brijegu godinu i po dana, zatim kratko svega godinu dana, župnik u Slanom i Slanoga u ulogu pomoćnika odgojitelja naših mladih vratara, dakle, drugi meštar na Humcu, negdje oko 2,5 godine. Kroz to vrijeme sam spremao magisterij i završio. A nakon toga nekako mi se nije baš dalje išlo u školanje, kako to naš kazali. Naime, vidio sam da su svi naši školski objekti, odnosno školske institucije, utanute, uništene i novicijat na Humcu i naša gimnazija na Širokom Brijegu i teologija u Mostaru i da nema nekih ni blizu vidljivih potreba naših profesora, predavača, bilo na srednjoj školi, bilo na teologiji. Bilo mi je nekako
sasvim u redu pomišljati odmah ići na župu, raditi što god, koliko to nije bilo ni blizu dovoljno svećenika, kad je to bilo jedno teško rasulo i patnje naših bratara. I tako sam otišao u godinu i nešto u Ljuti Dolac. Tamo se lijepo namjestio raditi, pa i crku širiti, novu praviti. Ali pokojni fra Rufin Šilić me molio da idem u Kočerin, velika župa, 5300-400 vjernika, brdovita i tako dalje, za mlada čovjeka, taman, ja. Dobro nije nikad bila pogovora kad bi neko od mojih poglavara htio ili zatražio da prihvati neki posao, nisam imao tu nikada dileme ni problema. Otišao sam i bome u Kočerinu punih 13 godina, tu sam podigao onu glasovitu veliku crku. Tada su je nazvali najljepšom crkom glede arhitekture u bivšoj Jugoslaviji. Još dvije crkvice, jednu u Ljubotićima, drugu na Rujnu, 5-6 grobalja, ali ono što je bilo najvažnije, radilo se vrlo, vrlo zauzeto na pastoralnom polju rada i djelovanja. Sa mnom su bili 9 godina pokojni žive fra Leonard Hrka, zatim se mijenjalo nekoliko braće, među njima po najduže Frante Penala i fra Mića Pinju. I tako je to bilo, šta je bilo, da li još trebao toga biti, ne znam. Ja uglavnom nisam počivao, nisam mirao, radio sam dan noć. Međutim, ono što mi je ostalo vrlo, vrlo kavalo snažno, pečetljivo u mom sjećanju, a to je početak javnog hodočašća, barem u Bosni i Hercegovini, u neko svetište. Pokon je do Nedeljko Galić iz Izjara i ja iz Ljutog Doca poveli smo 67. godine hodočašće od 250 ljudi, hrabri, naravno, svi su oni mogli računati ili morali računati da će završiti u zatvoru. Ali mi smo došli i nisu nas putem pozatvarali, a bilo je kasnije ispovjedanja s više strana, ali ostali smo živi. A dogodne kad sam došao u Kočerin, onda je to bio pravi događaj. Dogodne došao u Kočerin, ali sam preko godine poveo. Oko 2500 bosi, uglavnom bosi hodočasnika iz Kočerinske župe, najudaljeniji su bili i negdje skoro 25 km. Ja. To je bio bum, neočekivano. Niko to nije mogao, ni usudio se tada tako nešto činiti, raditi. Ali ostalo mi je to vrlo, vrlo upečetljivo, jer je tim događajem krenulo javno hodočašće na široki brijeg, a time pomalo vremenom i u drugim župama prilikom patrona župa. Jedan, dakle, val, novi val pastoriziranja je počeo s tim hodočašćem na široki brijeg. Da, to su službe i ono što je bilo najzanimljivije u tom prvom razdoblju. Što je dalje slijedilo nakon Kočerina i tih 13 godina na Kočerinu? Ma ja sam nosio u sebi još 75. godine, neću psijati okolnosti kako i zašto, jednu želju, volju s nekoliko svoje braće fratara da se pušteni, zapušteni prostor polja, pod tim pojmom polja, iz darovnice kralja Ostroje 1408. godine smo saznali to ime polja, a po tim poljima su podrazumijeva ne tri planine, Čvrsnica, Čabulja i Vran planina, i polja, ovo veliko dugo polje između Vrana i Čvrsnice, zatim Svinjače i Štitara, Malaga Vrana i Štitara, ja, i to je 42. bilo pometeno. Tu je bilo negdje oko 600 domaćinstava punih djece.
ljudi koji su imali imanja i u planini i dolje, već prema tome gdje bi bilo lakše prehraniti svoje blago, tu bi ostali ili bi selili ili gonili to, tu piću, tu hranu, dakle, ali to je teža bilo. Tako da je 1942. godine grupa četnika iz Crne Gore, istočne Hercegovine, naišla i pobranala cijeli taj prostor. Par kuća je ostalo, dakle, spalili, spržili i pobili što su god muška zatekli. Osim, kažem, u tenom malom zaseoku nisu nešto to, ne znam ja što nisu. Pretpostavlja se da jesu rad toga, jer ti su ljudi vjerojatno nevini, prisiljeni. Proveli njih kroz taj prostor i uputili do Uramu, tako da su neki misli da su oni krivi tome, ali uglavnom oni su bili pošteđeni, nisu, dakle, pobijeni. Punih 40 godina mi nismo mogli dobiti dozvolu za obnovu naše kuće gore koja je bila u Masnoj Luci, 34. napravljena, 42. spaljena. I 75. godine jedna manja grupa nas otara, koje nismo mirovali gledajući u budućnost i planirajući puno toga, dakle, što kao za sutra. I na to sastanku ja sam obećao između nas da ću čim završim crkvu Kočerina, tada sam već ja planirao početi crkvu Kočerinu, to je bilo 76. godine. I 80. godine završena crkva, pa i dvorište uglavnom cijelo. Stvarno jedna veličanstvena crkva, arhitektura je za literaturu sakralnih objekata. Tko je projektant te crkve na Kočerinu? Evako, fra Pija Nuća smo fra Leonardo ja molili da on realizira neke bitne ideje koje smo mi njemu pružili. Među najvažnijim stvarima bio je taj famozni fantastični luk 18 raspon. On je onda obložio, da tako kažem, tu crkvu jednim prejednostavnim, da tako kažem, oblikom koji sam ja kasnije morao u mnogo čemu mijenjati da bi se dobio par neki momenat ili efekt arhitekture za to vrijeme, za taj objekt i tako dalje, za moju vlastitu dušu i to. Dakle, neskromno, ali točno je. Rodila se ona u glavi, to recimo nas dvojice, ja sam tu najviše posla i u glavi imao. I kad se počela raditi, samo nam je pokojni Mate Maras i pokojni Žira, ne, pokojni Živio Žira, Galić, povremeno bio jedan i drugi konzultanti za neke tehničke, da tako kažem, dijelove poslova rada. Ja neiskusan, i to skroz neiskusan, međutim, željan da se stvori jedna izvanredna crkva, pa sam lomio sebe na sve moguće načine i dolomio. Cijelo vrijeme gradnje od 76. do 80. kad je završena, meni se čini da nijedan ekser nije se zadio negdje bez moje nazočnosti, bez promišljanja i nazočnosti. Tako da je to, ajde, recimo, sasvim slobodno, nevjerojatno da se tolika takva crkva ono doba neimaštine i neznanja da se to moglo napraviti. Tad, 80. je bila gotova, na otvaranje su došli pokojni nadbiskup tada Kuharić, naša trojica biskupa iz Hercegovine, Petar Čule, dvojica iz Hercegovine i Marko Perić, a naš tadašnji, eto, pomoćni biskup, bio, sada se više ne sjećam, valjda je Žanić iz Splita, koji je bio tada biskup u Mostaru, biskup Mostarsko-duvanjske biskupije. Evo, to smo rekli o crkvi Svetih Petra i Pavla na Kočerinu, poznato je po onom velikom mozaiku Svetoga Franje na pročelju, je li tako?
23 metara mozaik, koliko ja znam, taj oblik mozaika nigdje u Evropi, Americi, Kanade, kusa moda nisam vidio. Možda ima, ali nisam vidio. Tko je autor mozaika? Autor ideje mozaika, Frapetar Krasić, to kogod neskromno izgledalo. Tko je izradio? Ja. Pokojni moj prijatelj Ante Starčević napravio je ugljenom crtež na natronci papiru, ono oko prilike kako bi izgledala vanjska forma, ono sa izvanašnog ograničio to. Evo, to smo htjeli čisto onako kao malu napomenu prije glazbenog broja za koji je već vrijeme, a onda ćemo nakon toga poći tamo gdje ste vi sada, do Masne Luke i do onoga što se tamo događa već desetljećima. Može? Može, može. Evo, idemo malo predahnuti uz glazbu. Gost emisije Susret je fra Petar Krasić. Kazat ću našim slušateljima kako smo mi razgovor zapravo snimili nedavno za jedne duhovne obnove prije zapravo 3-4 dana, svega 5 dana. Međutim, nažalost, snimka nije uspjela. I evo nas sada uživo u razgovoru telefonom. Fra Petar nam se javlja iz Masne Luke, iz Kapelanije Polja u Parku prirode Blidinje. Fra Petre, ima li snijega? 10-15 cm od noći do jutros, danas malo i sunca, pa posle podne opet mrko nebo. Vjerojatno sa sjeverom opet nešto snijega, zbure nikad ne pada velika količina, ali će ga biti. Koja je temperatura sada u Masnici? Jutros minus 4, sad je negdje minus 2,5. Evo, dakle, to je ono aktualno iz Masne Luke gdje je fra Petar sada i gdje je posljednjih godina gradio jedan objekt za duhovne obnove, jedan duhovni centar, i u toj prigodi, evo, mogli smo vidjeti i mi s Radio Postaje Mir Međugorje, odnosno informativnog centra, kako sve to izgleda i kako je dobro kada se napravi dobar duhovni program. To zaista ima prostora za jednu izvrsnu duhovnu obnovu, tim više što je i priroda lijepa, ono pravi dar Božji, a i kada je hladno, sam objekt za duhovne obnove pruža puno toga. Neki su možda rekli da nedostaje jedna veća kapela, možda ono što je galerija. No, fra Petre, kako je došlo uopće do obnavljanja? Rekli ste da je 42. stradalo sve što se našlo na tim prostorima, i od objekata i od ljudi uglavnom. Tako je stradala i provincijska kuća. Kako je došlo do toga da je 80. godina obnovita, odnosno kada je izgrađena ova sadašnja?
Pa, Višnja, rekoh malo prije, jedna grupa nas, nekoliko fetara, koji smo razmišljali o tadašnjem vremenu i budućnosti, došla je do zaključka, mi moramo natrag gore u taj prostor, jer to je bilo značajan strateški prostor i po mnogo čemu još također značajan. I to je tako stalo od toga dana do evo, te godine, do 80. kad sam ja završio Kočerninsku crkvu, kad je ona otvorena, onda sam otišao u Mostar u ulazi zamjenika provincijala, ekonoma provincije i tu sam proveo 8 godina dana. Tada sam odmah u Mostaru boraveći počeo to svoje obećanje realizirati polako koliko sam mogao sve druge zaista mnoge poslove. I eto, bilo je tako kako je bilo, danas je ovako kako već je, ali ja Bišnja, dobro, u redu, taj centar za duhne obnove, apsolutno je nešto što sam od tada zajedno s tom odlukom nosio u glavi, sve danas sutra, odgodne, dogodne, nema se novca, nema ovoga, nema onoga, nema se volje u stvari, tako je to bilo. Pa tako da je to bilo sve do 2007. godine, dok nije nekadašnji moj Đačić Drtuljak postao provincijal i kasnije u toj ulozi uspio dovesti cijelu upravu ovdje u Masnu Luku i tu napraviti odluku, dakle uprave, to je 2007. da se ipak krene s gradnjom toga duhovnog centra, odnosno Franjoške kuće molitve, koja je, to rekao, u meni bila već prije toga toliko godina. I tu je napravljena kuća, početak, dakle, svega ovoga što se radilo. Onda smo odmah išli na groblja, 60 grobalja, 4 kapelice, 2 još crkvice. Nije baš jedna crkva, skroz na barzinu, to je krasna crkva, filijalna crkva. I posle 88. kad je prestao moj mandat, ja sam preselio ovdje, tu sam mislio stalno, hoću li tu umrijeti, ne znam, ali uglavnom tu sam i već se nešto radilo, dorađivalo, ali Višnja, da ja ne zaboravim nešto vrlo značajno reći vezano za tu crkvu Kočarina, eto, rekao smo, taj mozaik Svetog Franje, 23 metra visok, jedinstvenik Svetog Franje u svijetu, apsolutno. Pokojni Ante Starčević je nastao ugljenom, dakle, na neki način formio vanjske linije toga lika, a naravno ono drugo, sve što treba biti u tome, trebalo naći boju. Pa on to nešto meni pomaga, pokaziva i tako dalje. I kad smo počeli raditi na tom liku, obišao sam, ne pregonim cijelu Jugoslaviju da nađem obojnog granita, nisam ga mogao naći ni blizu koliko mi treba, koliko treba za tu malu površinu lika Svetog Franje, ali u Pazinu sam ipak našao najviše toga. Ljudi su mi služili, oni su blizu Italije, oni su ih vozili i oni su meni tražili za podizanje toga mozaika. Negdje oko 4 mjeseca moju skelu i negdje oko 40.000 maraka. Meni se zamantala kad spomenuli tu cifru. Nije bilo duge, ponudio nekog tih kamenjara, ne ide im posao i na koncu ja odlučim sa svojim vlastnim majstorima koji su radili, a koji nikad u životu nisu kamen u vertikali stavili. Radit ćemo mi to. Ne možemo, ne samo da možemo, nego hoćemo i moramo to uraditi. Nama je bilo još 22 dana do otvaranja, rečenog otvaranja crkve. I ništa, počelo su ti moji majstori iz početka Znojica. Ja sam bio na pilanju svake ploče. Nijedna ploča nije ispilana da nisam ja bio na pilanju ili kod pilanja. I odrađivo i boje i tako dalje. I onda je bilo slaganje, pometra po pometra, pometra po pometra, za 19 dana složen mozaik do vrha u oplati. Ne znam još šta će biti, kako će izgledati. Po noći smo parali oplatu da bi ujutra vidjeli da je Sveti Franjo baš nakav kakav smo i zamišljali. I mene je tada koštalo ne 40.000 maraka ili 45,
Koštalo me pošteni rad mojih majstora prema devicama kako sam njima plaćao, koštalo me 8.500 maraka. To je nevjerojatna razlika, ali eto, kad pitaju ljudi kao čime radiš, pa ja majstorima dajem kako se pogodimo. I ne dajem onoliko koliko njima treba, nego koliko su oni zaradili. Prema pogodbi i tako dalje. Malo da. Bude šale, ali tako je to. Da nam ne prođe cijela emisija na samo jednom objektu i na jednoj temi. Prosim, ma Zvonku moram pokojno spomenuti. Tu je Zvonko napravio fenomenalno djelo na 62 kvadrata Svetog Petra i Pavla na zidu iz oltara. Tako da je to ono što nikako ne smijem propustiti. Radi se o umjetniku Zvonimiru Perke koji je ove godine preminuo. On je dakle autor u kamenu likova Svetih Petra i Pavla. Da. A on je autor i lika Svetoga Ilije u poljima u Masnoj Luci gdje ste vi sada. Dva momenta ili dva događaja iz života Svetog Ilije, to je gora Karmel, glasoviti događaj za Iliju vezan, što mu kažu, do daske. I drugi događaj iz Biblije, Ilijino uznošenje na ognjim kolima i konjima. Ma nijednu crku ja nisam odavio, crku to je Kočerin, pa onda Barzana, pa na ta u Masnoj Luci. Nijednu crku nisam ostavio bez Zvonkina rada. On je za mene genijalac. I nikako se nije smilo meni dogoditi da ja propustim priliku njemu pružiti da on svoj rođeni gen iskaže u tim svojim dijelima u te tri crkve. S obzirom da govorimo dosta o gradnji fizičkoj, o gradnji objekata crkvenih, kako je išlo s gradnjom žive crkve? Kako je išlo u svim tim župama s vjerskim životom onih stada koje vam je povjereno, evo tako kažemo? Pa, u Kočerinu je stvarno bilo puno posla, a nadam se, dragi Bog će prosuditi, neće osuditi, da je bio vrlo, vrlo uspješan rad. Možda je mogao biti bolji, kad neko bio i svetiji i pametniji, mogao biti više i bolje. A recimo sitna činjenica da smo Leonardo i ja imali 520 članica trećega reda Svetog Franje. Molilo se 500 i nekoliko kuća, se molilo svaki dan klunca Svetoga Franje. Da ne kažu o drugim stvarima. Jedan program smo uzeli protiv psovke, to su bile neočekivane, nevjerojatne stvari, dakle, rezultat koji nismo očekivali, jednostavno u ta doba, ne pregonim nimalo, govorim točno, u ta doba, nije se moglo sresti mladića ili pogotovo dijete koje bi izustilo tešku psovku. To je nakon par godina zajedničkog rada. A onda dva puta đaci Kočerinskog vjeronauka bili su prvaci, olimpijski prvaci vjeronauku na nivou Jugoslavije. A to govori dosta o tome koliko se radilo s njima. Ja tu naravno posao, znači moram taj dio posla pripisati Framićija. Tu je on bio baš ekstra. Ja. Evo i vi ste sigurno zaslužni pogotovo za povratak vjernika, katolika ovoj planini gdje ste sada, za tako posjećene mise nedjeljom na tom mjestu, a to je na 1200 metara nadmorske visine, no o tomu nakon još jednog glazbenog predaha jedne lijepe adventske pjesme. Oh,
21 sat je i 3 minute. Gost emisije Susret fra Petar Krasić. Kazali smo kako je on još uvijek u službi vjernika i to u Kapelaniji Polja, Masna Luka, Park prirode Blidinje. Govorili smo o gradnji nekih objekata, možda se malo i previše zadržali na gradnji, a valjda je previše bilo, više nego na nekim duhovnim temama, ali evo, ova Franjevačka kuća molitve je nešto o čemu želimo još progovoriti, što želimo, pa možemo reći na neki način, i promovirati. Fra Petre, komu je ona namijenjena? Ona je na razini provincije, jedan duhovni centar, komu je namijenjen? I običnim. Ako iko može biti obični vjernik, obični vjernicima i osobama duhovnih zvanja, jednako. Jesmo jednako svi potrebni regeneracije, obnove u vremenu u kome smo ili smo utopljenici koji vučemo za sobom, mi svećenici, dakle ta duhovna lica, ili smo barem slamke spasa, koje pomažu da se vode iz utopljeništva vjernice od današnjeg vrlo lošega vremena. Kuća je završena, 56 ležajeva, 48 soba, 2 dvorane za predavanje, ima i kapelica, kujna, naravno blagovalište, muzej i galerija. Dakle, svi sadržaji koji u potpunosti mogu zadovoljiti bilo koju vrstu pripadnosti, kojoj profesiji. Tako da sigurno nema u... Koliko može doprinijeti i ova ljepota prirode koja je gore iznimna duhovnim obnovama, recimo, naravno, kada je u pitanju duhovna obnova, naglasak je na duhovnom, na dobrom duhovniku koji to vodi, ali i taj, to ozračje, taj ambijent u kojemu se sve to događa, koliko može doprinijeti? Ti si već pitanjem sve rekla. Naš prethodni general Reda bio je ovdje u pohodu, s nakanom da bude 2 sata, ostao je skoro 3 dana. Nije se još noga dao potjerati. Njegova izjava, još ove kuće nije bilo, u cijelom našem Franjevačkom redu nema tako pogodnog mjesta za duhovne obnove kao ovdje. On je to rekao, prvi čovjek Franjevačkog reda cijeloga svijeta. A sad kad došao pa vidio cijeli ovaj arhitektonski sklop, stojne kuće, što mi kažemo, crkve, galerije, pomoćnih prostorija i ove nove kuće, jednostavno ljudi se do te mjere iznenade da kažu za ovu kuću nema dovoljno zvjezdica. Crkva je posebno lijepa, zvonik također, i što je najvažnije, možda pomalo i neobično, zaista ispunjena vjernicima, osobito u onom toplijem dijelu godine, i opet što vrijedi naglasiti, tu je jako puno mladih obitelji s puno dječice, kolica su u crkvi, tako da je to jedna lijepa slika života u toj crkvi. Sve se već rekla, ponavljati neću, ali ovaj, u toj crkvi također nešto što ne možemo vidjeti u drugim crkvama, dijela Ilije Skočbušića, mladog ekipara, vrata brončana, ulazna, da i ne opisujem, naravno, ne nikada, dođite pa vidite, pa ćete vidjeti da gledate nešto što nisu uspjeli nigdje vidjeti. Zatim oltar u bronci također posljedne večera. Ali vrijedi opisati, oprostite Fra Petre, vrijedilo bi možda ta vrata opisati, iako ih sada ne mogu naši slušatelji vidjeti, da ne bismo govorili samo možda o gradnji, da se vidi koliko je snažna i duhovna poruka upravo u onom što je napravio taj kipar, što je na njima, što poručuju. Evo, ukratko, onako jedna, dvije rečenice, što ta vrata imaju na sebi, što govore vjerniku kada pred njih dođe. Ovo je planina i tražio sam motive iz Biblije koji su značajni, motivi iz Biblije koji su odigravali na planinama. Prvi ovaj segment ili prvi događaj, prvi prizor, prikaz dolje nadno s lijeve strane je gora Karmel, gdje Ilija
kazao i dokazao da je on štovatelj jedinog pravoga Boga. Drugi je u Srednje gore prikaz Sinaja, dvije kamene ploče, i gore na vrhu je gora Tabor. Dakle, dolje poruka čovjeku, izaberi zakon ćeš Bogom. Ako si izabrao pravoga, živjeti je u okvirima deset Božjih zapovijedi. Ako je oboje bilo u redu, onda ti je logičan završetak života, gora Tabor, preobraženje zajedno s Kristom. S lijeve strane je početak realizacije Kristo izjave da nema veće ljubavi, osim kad prijatelj dario život za prijatelja. Dakle, Maslinska gora, gdje počinje ta realizacija. A onda od Maslinske gore do Kalvarije nismo ostavili prazan hod. Da pače, najispunjenija stvar Kristove božanske misije je iskazan oni 8 blaženstava. O njima ne bi govorio. Da, to sve se ono zna. Njima, da. Sve ono u njima što mi kao ljudi, ako smo ljudi, kad smo takvi, praktično ne prihvaćamo nikako. Ali su oni uvjet penjanja, ako treba, na Kalvariju, a poslije Kalvariji, kao takvi čutone riječi Kristove, još danas ćeš sa mnom biti u raju. Dakle, pun sadržaj tih vrata, onda je tamo... A kada se prođe kroz njih i uđe unutra, nešto zaista što vjerojatno se ne može vidjeti na drugim mjestima, kada vjernik želi uzeti blagoslovljenu vodu i prekrižiti se, tu vodu mu nudi u svojoj ruci, u posudici, ni manje ni više nego upravo Sveti Ivan Krstitelj, odnosno lik brončani koji predstavlja njega, je li tako? Je, tu smo se Ilija i ja malo našalili, ali kad smo tražili tu kamenicu, oblik kamenice, najprije smo odbacili u sebi taj stereotip kamenice, tražiš nešto drugo. I lutajući za pravim rješenjem, naišli smo na Svetog Ivana Krstitelja i turili mu ruke blagoslovljenu vodu, dakle, čisto ga digli iz ovog nezaposlenog stanja sa, kako kažu, modernog ovoga, kad nisu zaposleni ljudi. I zaposli ga, dakle, s onim istim poslom koji je on radio na rijeci Jordanu, pruža vodu za očišćenje. Da, odlična ideja, zaista. A htjeli ste opisati oltar i ostale, kako izgleda ambon, oltar i svjetohranište? Oltar je posljedna večera. To je jedinstven umjetnički rad. Ja ne znam, neću govoriti da je najljepše što sam ikad vidio, ali to govore umjetnici, počevši Stipe Sikirice, Jordana i drugi, dakle, velikana hrvatskog umjetničkog toga skupa, da je to zaista veličanstvena stvar, taj njegov rad posljedne večere. Onda je s lijeve strane ambon, prikaz četvorice evanđelista, s koji se ne vješe riječ Božja, koga bi drugog dolje istavi osim njih, da oni navješuju, ne da mi svoje malo pameću nešto tamo lutamo, odamo, neka navješuju svi mi, frati, popovi i tako dalje, koji propovjedaju s toga mjesta s evanđelistima ono što su oni upamtili, zabilježili iz trogodišnjeg svoga zajedničkog rada i propovjedanja sa Isusom Kristom. I svetohranište? Svetohranište, također jedna posebna priča, ne bi o njemu ništa tim vratno govorio, treba doći gledati i da. Uživati. Ja, to je tako. Ja. Iako ste vi rekli da sam ja sve rekla u ovom koliko ljudi dolazi u crkvu, ali zapravo mnogi možda i ne dođu, što će reći da ih jako puno dolazi u te prostore koji su desetljećima bili zaboravljeni, prostore Parka prirode Blidinje. Tu je puno zemljišta koje su imali upravo Hrvati katolici, ali neki su ga se odricali ili davali u bescjenje jer ih je opterećivao porezi, nameti, a nekako nije planina bila ta u koju se odlazilo nakon onih zločina 42. kada su kuće katoličke Hrvatske spaljene, porušene. I
Mnogi vama pripisuju zasluge za to što su se vratili ljudi kao vikendaši životom gore, što su izgrađeni brojni objekti, obnovljen je i skijaški prostor i tako dalje. Možete li koju rečenicu o tomu reći? Pa ja mogu šutiti, mogu nijekati, ali ne mogu zanijekati. Da je povratak fratra u ovaj prostor, bez obzira je li to po moj imenu ili nije, donio jedan bitno novi status ili stanje ovoga prostora. Tu je sad, ja mislim, preko 1000 vikendica, do duše, mnoge su neprikladne za ovaj prostor. Mnoge su i nakazne. Ali eto, jedna činjenica da smo opet tu je vrlo značajna. I tako je i neka je. Valjda će vremenom doći ljudi do jedne kulturnije, da tako kažem, procjene toga prostora i da će posvetiti daleko više pažnje, brige u čuvanju, dakle, tih vrijednosti, vazanje toga. To je na pretek toga, jer kada Austrijanci i Švicarci koji dolaze u ovaj prostor, a nisu rijetki, čak i Šveđan, Norvežan, tako dalje, oni kad kažu mi nemamo ovako nešto u Alpama, vi ne znate šta imate. To oni govore. Ja to slušam toliko puta. E sad, šta bi ja to sad govorio o tome? Neka ako nam... čovjek nije spreman u sebi da se na neki način sjati s kulturom, onda teško mu je to bilo šta nametnuti, ali vremenom će doći. Do toga sam, dotle će, bojim se, puno toga već u nepovrat otići, biti uništeno i neće moći vratiti u ono stanje kako je bilo, kad je nenarušeno bilo. Da, evo, sada će nam pjesma progovoriti. Opet pjesma, čuje, jasni glas odjekuje. Jasni glas odjekuje, odami na sobom ide. O nas na srce trgite s nebesa, Isus odlazi. Nego se diže glavno, nije prava. Gost emisije Susret je fra Petar Krasić, dijamantni jubilarac. Ove godine proslavio 60 godina svećeništva. To je fratar Hercegovačke Franjevačke provincije, još uvijek, kako smo kazali, na službi u kapelaniji Polja, Masna Luka, Park prirode Blidinje na 1200 metara nadmorske visine. Čuli smo sada 10-15 centimetara snijega. Fra Petre, kada je tu priroda najljepša, odnosno kada je tu najljepše živjeti, u kojem dobu godine? Biću čudan, ali točan. Najljepše uživam kad, naravno, na prozor iz kuće gledam strahovitu mećavu. Nosi, puši, krši, lomi. A meni Bog dao da sam u tihu, u zatišću i utopli i tako dalje. Onda, naravno, sporedim one drugi jadnike ljude kojima to nije omogućeno. Dakle, te nevolje, međutim, čak i u tim bijesnim olujama stotina sam puta pješačio, ne može se autom, sate i sate. Nisam bio nesretan, na neki način
jednostavno bilo mi je, ja idem cilju i gotovo. I tako je to i bilo, eto nisam, hvala Bogu, nikad ostao, pogotovo nisam za stalno ostao, neđe smrznut, ali stotine puta sam se promrzao. Ali više na koncu, one stvari koje se na koncu čuju najbolje pamte, one se prije zaborave. Naime, da ja ne bi zaboravio, bilo mi to dobro težak grijeh, najviše mi je pomagao od početka. Ima desetak mojih fratara koji su stalno bili baš ono i dan danas su ono uzjaku. Ali najviše mi je pomagao fra Vinko Mikulić Bajević, koji redovito možemo reći svake nedjelje bude tu, i tako da je ono i desna i lijeva ruka ovdje u Masnoj Luci. Inače on redovito stane u Gorici, dakle kod Imotskoga dolje. A službeni kapelan, nakon što sam ja ušao 84. godina, prije toga ima i 5-6 godina, ne znam ja točno koliko, Frante Marić, službeni kapelan polja, i on je zadužen kao kapelan, odnosno kao župnik ovih prostora, voditi brigu, pastoralnu brigu o svemu ovdje u ovom prostoru. On je međutim isto vrijeme ravnatelj naše knjižice provincijsku Mostaru, tako da on može doletiti tjedno, ako i tada doleti, pomoć učiniti što treba. Njih dvojica su dakle glavni bajektari ovdje u ovom prostoru. A što, koje su službe? Što radite još osim ove crkve gdje jeste i provincijska kuća? Što su vaše pastoralne obveze tijekom godine još u poljima? Dok nije bio prohodan put za Doljane tamo. Je. Sve one poslove intervencija, najprije misa svake nedjelje, pa intervencije bolesni, pogreb i tako dalje. Uglavnom se ja vodio tamo u ovom dijelu, u kapelanije Župe Doljani, koja je odmah sa sjeverne strane kapelanije polja. Naravno, kada je probijen put, sad njihovi frati, naše kolege, mogu dolaziti pastorizirati, ali drugo, ovdje je masa posjetitelja, da ne kažem da nije ispod 30.000, čak i možda i po 40.000 posjetitelja u našem dvorištu, ulaze u crku, naravno, sa mojim šarom se itekako ono, poznaju, rukuju, pozabave i tako dalje, miruju ga, a i oni svojom šapom. Tako da mi nismo, neću reći nikada, ali praktično nikada nismo bez posjetitelja i ja nikad ne znam ko dolazi s kojom nakanom. Moje i nas od tada svakoga lijepo prihvati, porazgovarati, ima tu itekako dobri, ozbiljni, duhovni potreba i tu smo mi njima na uslugu ako... Također, fratri znaju reći da ih jako lijepo dočekate i primite, jer to je kuća za njih. Tu dolaze na svoje godišnje odmore ili dovode različite skupine na duhovne obnove i svi naglase kako su uvijek dobrodošli i lijepo primljeni. Drago mi je čuti, a da i ne kažu, tako je. Da. Spomenuli ste psa Šaru, dakle to je Tornjak, jer evo nismo kazali da je naš sugovornik i poznavatelj pasa, kinološki sudac za sve pasmine. Zatim je i lovac, ali s naglaskom na očuvanje prirode i očuvanje svega živog, svega stvorenog, po uzoru na Svetoga Franju. Zanima me malo i čuvanje prirode, a ono što sam malo prije htjela upitati kada ste govorili o posjetiteljima i o vikend kućama, traže li vjernici koji gore imaju vikend kuće da im se blagoslovi kuća svake godine ili povremeno? Ako imam jedan svoj stav i princip, ne idem bez poziva. Naime, jednostavno ja ne znam prvo ili čovjek u kući, drugo, da li su oni spremni za taj obred, iako mogu biti mirni, prilikom blagoslova kuća ja ne uzmam nikada nikakva novca. Pa to prema tome ne treba se toga bojati. Dakle, kome zovne, naravno da ode. A sada o očuvanju prirode? Što se tiče očuvanja prirode, ja bar poslije 95. godine, kad sam uspio da
Sabor Hrvatske Republike Herceg Bosne donese zakon zaštiti ovoga prostora pod imenom Park prirode Blidinje, sam stavio svoje puške u ormar i više nikada nisam u ovom prostoru digao pušu ni na kakvu divljač, osim, zamjerit će mi to neki, osim na koju krticu koja mi uništi u krasnu travu od u dvorištu. Dakle, nikad više ja nisam u ovom prostoru lovio. Kakva bi to bila bruka i zlo kad bi ja to činio, na šta bi ja mogao drugom reći u glede zašto divljači, ali nažalost puno je krivolovaca i tako to. Ja. Vrijeme je došašća, vrijeme je adventa. Kako ga vi provodite, kako se pripremate za advent ili možda pokoja porukica kako bi mi vjernici trebali živjeti ovo vrijeme, iako o tomu slušamo na svakoj svetoj misi, nedjeljom ili svakoga dana? Pa ne znam šta bih rekao. Dobro, ja sve manje izlazim na zrak, jer je tako mi stanje srca da su mi dobro prikričili liječnici na hladno i na toplo ljeti, da pokušavam što manje izlaziti, ali ako treba neki posao, ja onda zaboravim to da je tako i činim, radim. A što se tiče pripreme za Božić i ovoga vremena do šašća, pa ne znam koliko mi to napravi i način to svojim vjernicima koji ovdje budu u crkvu. Crkva je dobro posjećena i da kažem, uvijek snijeg očišćen kad pane snijeg, onaj koji smeta da se normalno dođe, i uvijek crkva ugrijana. Mislim da je, ne mislim, nego znam, evo, znamo svi, da je nažalost sva se energija, da tako kaže, usmjerila prema vanjskom pojavnom tom slavljenju i ovoga vremena do šašća i Božića. Eto, nije ono što bismo mi kao vjernici, pogotovo kao svećenici, trebali svjedočiti svoj način života, svojega postupka. Dakle, to neko bajkovito pripremanje i provođenje ovoga vremena do Božića i Božićnih, dakle, tih dana, ne sliči onom pravom sadržaju koji bi trebao biti u vrijeme Božića. Božić ipak nije bajka. Nikako nije bajka, ne smije biti bajka. On je stvarnost nad stvarnostima. Da, i što bi trebalo još poučiti možda ovako za kraj, što poručiti? Pa da se kogod ikako mogu očevi i majke pobrinu da skupe tu svoju djecu, da ih odmaknu od onoga otrova, ti mobitela, igrica i tako. Da imaju bar jedan dijelić vremena za zajedničku molitvu. E to molim, to preporučujem. Nadam se da će svi koji imalo ljudske i kršćanske svijesti u sebi i radi sebe, radi svoje djece, to i učiniti. Dakle, zajedničko druženje uvečer i zajednička molitva, neka bude i kratka, ali da bude molitva obitelji. Jer lijepo je rekao Krist, gdje su dvojica ili trojica sabrani u moje ime, ja bih rekao dvoje ili troje, tu sam i ja s njima. Tu ga ne treba zvati na drugi način, odmah je pozvan čim krene zajednička molitva. Slušamo vas, možete nastaviti u pa tom ne, ne, stilu. Pa šta bi više govorio, jer što više mi govorimo, manje uspijemo. Dobro, ovo su vrijedne naznake. Fra Petre, želite li još nešto možda dodati na kraju, nešto što nismo dotaknuli pitanjima? Što vam je bilo najljepše u vašoj svećeničkoj službi? Što možda najteže, najbolnije, ako je za govor u javnosti? Pa ne znam šta bi, ne bih htio biti sudac ni pozitivnog, negativnog stanja života naših ljudi, ali uglavnom... U vašem životu, evo, 60 godina svećeničke službe, kako na kraju gledate na to da ste sada mlad dječak bili pošli istim putom? Pa ovako, ja sebi kažem dosta puta, mogao sam i više i bolje.
to više i bolje ne znači u fizičkom pogledu, nego kvalitetnije barem. To je apsolutno da. Međutim, dobro, Bog zna i za mene ovako kakav jesam, pa neće onda matnuti na ulazku u raj. Pusti će me, dakle, barem kradovice, pusti će me unutra. Ja. Svi bi mi mogli bolje i više, svi. Jer život koji nam je Bog darovao, to je dar koji se ne može procijeniti, ne samo u tom što je ovaj fizički život satkano tijela i psihe, dakle duševnjeg i tjelesnog dijela, nego je besmrtna duša poenta vrijednosti i veličine toga života. Dakle, znam to reći, stvarajući Bog čovjeka, onom prvom dijeliću vremena, ako se ikako može to dijelić vremena ikako upotrijebiti, nastajanja čovjeka u utrobi majke, istoga trena zajedno on ugrađuje čip vječnosti u to biće. Ni Bog više ne može taj čip iščupati, ne može ga uništiti, ne može ga promijeniti itd. E to je ta veličina, dakle, čip vječnosti, neprocjenjivo, neusporedivo niši na svijetu. E, toga bi smo mi trebali biti svjesni, onda bi vjerujem odgovornije radili kroz život i odgovornije se ponašali prema sebi. Hvala vam lijepa za sve što ste nam kazali. Hvala vam za gostovanje u emisiji Susret. Još vam jedan put čestitamo 60 godina svećeničke službe, vaš dijamantni jubilej. I želimo Božji blagoslov u nastavku. Hvala lijepa na prilici da sve to tako mogu na neki način glasom prijaviti pred našim dragim pukom narodom, pogotovo Hercegovine, a i svi drugi slušatelja diljem Hrvatskog korpusa. Međutim, nismo mi onakvi kako bismo trebali, morali biti kao svećenici. Tu nas na neki način, ja molim, vi razumijete. A, i mi smo sami toga svjesni, pa prema tome ono što malo prije rekao, točno je to, ali nadam se da nisam kroz život nigdje odajući po cijelu Jugoslaviju kao kliološki sudac, nekoga sablaznio, nekome mrvičak vjere koji je tinjao, da tako kažem, ugasio. Koliko se ja sjećam sebe i svojih, dakle, postupaka, riječi, razgovora, ne znam da se ikad riječima, a kamoli nekim dijelom, nečiju vjeru, dakle, na neki način svrno, ono što mi si kazao, svrno ja, omrvio nečiju vjeru. E, to je ono što je... A jeste li najveći... je pojačali i probudili? Pa ja mislim da to je. Ja molim Boga često da mi moju vjeru pojača. Svako od nas treba dodatak vjere. Nikome nije ona, što ono kažu, dogla, došla. Ona je začecima svakome od nas. Ali odgovor na tvoje pitanje, to šta to, šta sam kroz život upamtio kao najvrijednije. Mislim da je to ovdje vrlo nezgodno. Djeluje kao da se i sam falim time, ali ovo nije moje, to je Božja milost. Sigurno bez njega ja to ne bi mogao učiniti. Najveće mi je mir i zadovoljstvo što se ne sjećam da sam nekome njegovu vjeru na neki način uništio tako. Da, evo, možemo na kraju emisije kazati kako su, iako nismo objavili broj mobitela, kako su nam neki naši slušatelji pisali poruke, pozdravljali su fra Petra, zahvaljujemo našim slušateljima na tim porukama. Broj mobitela 063-455-655 je uvijek otvoren za vaše poruke, uvijek ste nam dobro došli. Još jedan put zahvaljujemo i vama koji ste se javljali, zahvaljujemo fra Petru Krasiću na gostovanju. Emisiju je tonski realizirao Mario Komadina, uredila i vodila Višnja Spajić. Lijepo vas pozdravljamo do nove emisije za 7 dana u isto doba. Do slušanja.